Dobar vam dan u vijestima TV1. Naser Orić će biti izručen Bosni i Hercegovini. Ovo je danas odlučilo Švicarsko ministarstvo pravde, razmatrajući zahtjev Bosne i Hercegovine za ekstradiciju. Naser Orić danas je tijekom saslušanja izrazio spremnost da bude isporučen u Bosnu i Hercegovinu, što je ubrzalo odluku Švicarskog ministarstva pravde, koja je donesena zbog činjenice da su dijela koja se Oriću stavljaju na teret počinjena u Bosni i Hercegovini, čiji je Orić i državljanin. Naser Orić bi u Bosnu i Hercegovinu trebao stići već sutra ili najkasnije do konca tjedna, s tim da zbog njegove sigurnosti i privatnosti vrijeme prebacivanja u Bosnu i Hercegovinu neće biti objavljeno. Odmah nakon ove odluke iz Organizacionog odbora za obilježavanje 20. godišnjice genocida u Srebrenici objavljeno je da neće biti najavljenog odgađanja dženaze. Da, možemo to potvrditi. Dakle, Švicarski sud je danas, odnosno Švicarsko ministarstvo pravde je danas donijelo odluku da Naser Orić bude isporučen Bosni i Hercegovini. Pa vidite, to je bilo za nas očekivano, obzirom da vjerujemo u švicarske pravosudne organe da će odlučiti pravično i pravedno. Naravno, nakon ovog stvar će biti sasvim drugačije, ali evo ja u ovom momentu kao predsjednik tog odbora mogu reći da će sve ići planiranom dinamikom i da evo jednostavno zahvalimo svima onima koji su doprinijeli da se ovaj slučaj čim prije riješi, kako ne bismo dočekali 11. juli u takvom stanju. Ja još uvijek nisam vidjela bilo kakav dokument koji se tiče istrage protiv Nasera Orića koja se vodi ovdje u Bosni i Hercegovini. Dakle, to su još uvijek tajni podaci jer je predmet u fazi istrage. Jedino što sam vidjela je osnov sumnje protiv njega, a tek kad vidim dokaze moći ćemo davati takve prognoze. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine imenovala je privremeni nadzorni odbor firme Terminali Federacije kao i vršitelja dužnosti direktora te kompanije. Osim toga, prihvaćena je strategija reforme sektora pravde u Bosni i Hercegovini. Današnjoj sjednici ponovo nisu prisustvovali ministri iz Demokratske fronte. Ključni segment ovo je da se mogu povući sredstva iz IPA fondova koja su do sada bila blokirana. Vi evo znate da će ona biti odblokirana kad se usvoji ova strategija, a ona se odnosi za finansiranje sektora u pravosuđu, znači za tužioce koji rade po ratnim zločinima. Do sada je bila kamen poticanje, bio je formiranje još jednog suda na razini Bosne i Hercegovine. Nadamo se da ćemo kroz ovaj strukturni dijalog iznaći tu mogućnost, znači da se formira, kako će se zvati, da sad ne prejudiciramo da li viši sud ili apelacioni, ali evo u tom će se smjeru razgovarati na strukturnom dijalogu. Misija MMF-a okončala je jučer dvotjedni posjet Bosni i Hercegovini bez značajnijeg napretka u pregovorima sa bosansko-hercegovačkim vlastima. Bosna i Hercegovina više ne može računati na novac MMF-a, stoga će vlasti ponovo biti primorane kresati troškove. Prema najavama ministrice financija Federacije Bosne i Hercegovine Jelke Miličević, najvjerojatnije će biti odgođena isplata poticaja u gospodarstvu. Bosna i Hercegovina se još nalazi u okviru ekstenzije po četvrtom stand-by aranžmanu koji ističe 30. juna. Iluzorno je bilo i očekivati da će doći do doznačavanja tranše u ukupnom iznosu od 200 miliona za Federaciju Bosne i Hercegovine i 100 miliona maraka za Republiku Srpsku, jer je bilo niz mjera koje je trebalo ispuniti, a do toga nije došlo. Osnovna intencija ove posjete MMF-a bio je razgovor o modalitetima budućeg aranžmana sa MMF-om, za što još nije postignuta saglasnost. Ono što možemo sa sigurnošću tvrditi je da će kompletan program se bazirati u prilike neke tri sektora, od kojih je prvi, znači, ta standardno fiskalna konsolidacija sa ciljem kontinuiranog smanjenja javnog duga. Drugi sektor će imati, znači, konstantno intenziviranje reformi na način da bi privučemo dodatne strane investicije, a to je što će voditi dodatnom otvaranju radnih mjesta, odnosno ekonomskom rastu. Vlast će prema najavama energičnije krenuti u reforme, prije svega u reformu javne uprave, kao i zakona o radu. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine već je dala nalog da se u okviru Federalnog ministarstva financija pokrenu aktivnosti oko rebalansa budžeta za ovu godinu, koji će ići u pravcu smanjenja troškova, odnosno transfera i kapitalnih transfera. Nadamo se da će se u međuvremenu usaglasiti pismo namjeri, da ćemo sklopiti neku vrstu aranžmana sa Međunarodnim monetarnim fondom, jer kako stvari sada stoje, ukoliko dođe do tog rebalansa bez Međunarodnog monetarnog fonda ili bez nekih drugih izvora finansiranja, vrlo je moguće da će taj rebalans biti na dola. To je ono što želimo svi izbjeći. Vlasti će ponovo biti primorane kresati troškove.
Trenutni deficit u Federaciji Bosne i Hercegovine iznosi oko 650 miliona maraka. Osim ispunjavanja predviđenih mjera, uvjet za novi aranžman sa MMF-om je i usvajanje i potpisivanje reformske agende za Bosnu i Hercegovinu. U toku je nastavak posebne sjednice Narodne skupštine Republike Srpske. Raspravlja se o aferi Dva papka. Oporba inzistira da se utvrdi da li je sporni snimak autentičan. Opozicija optužuje Dragana Čavića, lidera NDP-a, da je možda on montirao sporni snimak. Specijalno tužiteljstvo objasnilo jučer da nije moguće izvještačiti snimak jer je originalni primjerak u vlasništvu redakcije portala Klix. Mi smo od početka znali da je to nepotrebno, ali nismo željeli da oni i dalje tvrde kako nešto kao neko brani. Očigledno je da nema tu krivične odgovornosti za tvrdnje koje su oni iznijeli vezano za kupovine. Očigledno je da skupštinska većina ima veći broj poslanika nego što je ranije imala. Mogu vam saopštiti da sam stupio u kontakt s vrlo kredibilnim forenzičkim laboratorijama iz kojih mi je saopšteno da se i snimka koji nije originalan mogu sa visokim stepenom poznanosti utvrditi činjenice da li je snimak montiran ili ne, ili da li glas koji se pojavljuje na nekom audio snimku autentično odgovara onom licu koje je to izgovaralo, upoređenjem sa drugim snimcima. Da li je premijerka to sve izgovorila što je rekla? To je jedna stvar. Druga stvar, da li je neko i kako i na koji način prisluškivao predsjednika vlade koji je štićeno lice? I treća stvar, ko je odgovoran za to što je neko prisluškivao predsjednika vlade Republike Srpske, jer se navodi u izvještaju, između ostalo koji smo dobili, da je predsjednica vlade u kontinuitetu u više navrata neovlašteno prisluškivana. Oko 300 prosvjetnih radnika sa područja Tuzlanskog kantona na današnjem prosvjedu pozvalo je vladu Tuzlanskog kantona da povuče odluku o planu upisa učenika u srednje škole. Riječ je o odluci po kojoj se u medicinsku školu Tuzla odobrava upis dodatnih 12 odjeljenja. Ostale škole negoduju novu odluku jer određena zanimanja izumiru zbog velikog interesa za medicinsku školu. Prosvjetari smatraju da vlada TK utiče na iseljavanje mladih koji žele završiti medicinsku školu, otići van Bosne i Hercegovine i zaposliti se u zapadnoevropskim zemljama. I danas smo došli ovdje da jasno kažemo svoje ne takvoj politici. Očekujemo i tražimo i zahtijevamo od vlade da hitno povuče svoju odluku o izmjeni plana upisa za ovu godinu, za ovu školsku godinu, kojim je omogućeno dodatnih 12 odjeljenja medicinske škole. Mi u školi trenutno imamo recimo 15 mikrobiologa. Dijete koje je željelo biti mikrobiolog, ministarstvo prema pedagoškim standardima neće možda priznati odjeljenje sa 15 učenika. Znači mi to dijete danas moramo vratiti kući i reći sine ti jesi želio upisati, ali nećeš jer vas nema dovoljno. Jel to samo djeca koja žele medicinsku školu imaju pravo na izbor? Vlada je moj poslodavac, odluka vlade je za mene nešto što je neprikosnoveno i ja moram postupati po tekstu kriterija koji daje ministar, tekst kriterija je dat u konkursu u javnim medijima i to je to što ja prihvatam. Dio zaposlenih u osnovnoj školi 21. mart Matuzići, Dobo Jug i predstavnici vijeća roditelja te škole prosvjedovali su danas prvo pred sjedištem Ministarstva za obrazovanje, a potom i pred vladom Zeničko-Dobojskog kantona u Zenici. Razlog njihovog nezadovoljstva je, kako tvrde, nezakonit rad krnjeg školskog odbora koji je bez predstavnika roditelja i nastavničkog vijeća smijenio dosadašnjeg direktora i imenovao vršitelja dužnosti direktora škole. S nezadovoljnim prosvjetarima i roditeljima razgovarao je resorni kantonalni ministar Mensur Sinanović, a potom i premijer Miralem Galijašević s kojim su postigli dogovor, nakon čega je prosvjed prekinut. Vijeće roditelja ne podržava ovakvu odluku. Kao član školskog odbora nisam pozivana na sjednice, a moje legalno pravo bilo da odlučujem na takvim sjednicama, gdje je donijeta znači nelegalna odluka o smjeni direktora. Premijer vlade Zeničko-Dobojskog kantona je dogovorio sa predstavnicima ovih ljudi da će se obustaviti sve aktivnosti oko imenovanja vršioca dužnosti u školi dok se ne završe aktivnosti vezane za popunu članova školskog odbora iz reda zaposlenika i to je jedino što je zakonsko rješenje u ovom trenutku. Ukoliko novi školski odbor odluči da direktor treba da odstupi sa funkcije, mi ćemo to prihvatiti. Ukoliko ne odluči, situacija ostaje kakva jeste sad.
U Međugorju je danas obilježena 34. godišnjica Gospinih ukazanja. Najviše hodočasnika pristiglo iz Italije. Mise su se služile već od 5 sati ujutru na brojnim jezicima. Status Međugorja još nije definiran. Iako se odluka očekivala krajem lipnja, iz Svete Stolice je stigla vijest da će konačna odluka Kongregacije za nauk vjere biti poznata za nekoliko mjeseci. Pješice ili automobilom hodočasnici su u Međugorje pristizali od ranih jutarnjih sati s posebnim molitvenim nakanama ili zahvalnošću Gospi. Iz Posušja direkt pješke. Koliko vam je trebalo pješačiti? 75 km. Prošle godine je željela da dobijem zdravu i živu i zdravu curicu, a ove godine je zahvalnost tomu. Dolazili smo više puta, ali danas mi je nekako najradosnije nekako, što ja znam. Kao vi mislim, evo sad Gospa će progovoriti dok ja tamo dođem. Pa i oće. A od kad se i kod počelo to Gospa ukazivati i išla sam, ali se nijedan put doživjela tako mir da ja nisam bila na zemlji nego na... Međugorje je privuklo i hodočasnike iz raznih krajeva svijeta. Vrlo mi se sviđa ovdje. Mislim da ljudi ovdje mogu biti bliže Bogu, te da mogu učvrstiti svoju vjeru. Drago mi je vidjeti mnogo ljudi kako mole. Neko notranje zadošćenje i nek mir mi daje. Prema svjedočanstvu šestero vidjelaca pune 34 godine traju Gospina ukazanja. Preko njih Gospa vjernike poziva na molitvu i post, te svijetu šalje poruke radosti, mira, nade i ohrabrenja. Mnogo je hodočasnika koji ovdje dolaze, koji ovdje nalaze mir, koji nalaze duševno ispunjenje, osvježenje, novi život, novu orijentaciju. Jednostavno ljudi se odavde vraćaju drugčiji. Iako se odluka Svete Stolice o međugorskom fenomenu očekivala krajem lipnja, iz Vatikana je stigla vijest da će se na odluku pričekati još nekoliko mjeseci. Tri su mogućnosti papine odluke o međugorskom fenomenu. Prva mogućnost je da su međugorska ukazanja istinita, druga da čuda nemate da se Gospa nije ukazala, a treća mogućnost je da priroda međugorskog fenomena nije utvrđena, ali je dopuštena katolička pobožnost na ovom mjestu. Treća mogućnost je najizglednija. Bez obzira na odluku, u Međugorju će uvijek biti hodočasnika, ističu mještani. Ni do sada nije bilo suda Svete Stolice, broj ljudi, vjernika je bio ogroman. Odluka kakva god bila, mislim da je Međugorje kao mjesto molitve apsolutno polučilo određene rezultate. Plodovi molitve u Međugorju rezultirali su brojnim ozdravljenjima. Do sada je prijavljeno više od 600 ozdravljenja koje se povezuje s Gospinim ukazanjima. Najbolji košarkaši Bosne i Hercegovine pripreme za evropsko prvenstvo počinju 23. srpnja u Sarajevu. U sklopu priprema odigrat će 12 utakmica. Prvi duel na programu je 6. kolovoza protiv Gruzije u Sloveniji. Dan poslije izabranici selektora Duška Ivanovića će odmiriti snage sa Slovenijom. Nakon toga slijedi meč protiv Hrvatske, odakle se ide na turnir u Istanbul, gdje će igrati protiv Turske, Grčke i Tunisa. Turnir u Atini na programu je od 21. do 23. kolovoza, a protivnici Bosne i Hercegovine su Češka, Rusija i Grčka. Posljednje provjere pred nastup na evropskom prvenstvu BH košarkaši će imati na turniru u Zagrebu, na kojem će sudjelovati Češka, Izrael i Hrvatska. Za kraj vremena, sutra će u našoj zemlji prevladavati umjereno do pretežito oblačno vrijeme. Nešto manje oblačnosti i sunčanije očekuje se na jugu i zapadu zemlje. Tijekom dana, uz nešto više oblačnosti u središnjim, istočnim i sjeveroistočnim područjima Bosne, može pasti malo kiše ili kratkotrajni pljusak. Vjetar slab do umjeren, sjeverni i sjeveroistočni, a u Hercegovini umjerena do pojačana bura. Jutarnja temperatura od 7 do 13, na jugu do 15 do 19, a najviša dnevna temperatura od 19 do 25, na jugu do 28 Celzijevih stupnjeva.